Kao što ste vidjeli, mi smo po poslovniku glasovali da li ćemo prigovor prihvatiti. Mi smo prigovor prihvatili. Ona je prigovorila, ne znam da li znate, sukladno članku 60 stavku 2, da ove točke dnevnog reda nisu u skladu sa poslovnikom, nisu na dnevnom redu sjednice, i stoga mi kao odbor nemamo šta raspravljati o tome, pogotovo da mi kao odbor zauzimamo stav kako će radnu skupinu formirati Vlada prilikom izrade izmjena zakona o izborima zastupnika i zakona o izbornim jedinicama. Nazvali su to silovanje demokracije, a evo konkretno kažu da je čudno da je to došlo od vas koji smo mjerili. Kakav god bio da bio, ali ovo nije prvi put da se dogodilo na sjednicama odbora, mi već imamo i takvu praksu i kolega Grbin i Bauk su tražili, ja mislim 2019. od Ustavnog suda, gdje su isto takve situacije bile. Ustavni sud je stao na stranu odbora i rekao da članovi odbora imaju pravo staviti prigovor, o tome se glasuje bez rasprave, to se dogodilo onda, to se dogodilo danas. Ja bih rekao samo ovdje još jednu važnu činjenicu. U tim zaključcima koji su danas trebali doći na dnevni red, mi ne bismo glasali i ne bi raspravljali zapravo nikakvom meritumu stvari. Mi bismo raspravljali onih 5 zaključaka koje je 10 oporbenih klubova iznjedrilo. To je jedno. E sad, kad pogledamo situaciju, mi na dnevnom redu već imamo 7 zakonskih prijedloga od strane oporbenih klubova, a vezano za izbore i vezano za izborne jedinice. Dakle, oni su svoje prijedloge napravili, a sada traže od Vlade da kad Vlada treba napraviti svoj prijedlog, da u radnoj skupini omjer mora biti pola oni, pola vladajući, što zapravo nije u redu. Jel? Gdje su oni onda zvali Vladu kad su oni radili svoje prijedloge? Tako da s te strane nije to ujednačeni i nije to pravilan pristup. Ako mogu se samo nadovezati na ovo razlog zašto se odbio ovaj prijedlog, nije li isto tako u djelokrugu vašeg odbora da raspravlja o pitanjima ljudskih prava, izbora i toga svega? Znači, tako reći, mogli ste raspravljati ne samo oni stvarima što su na dnevnom redu, nego mogli ste imati tematsku sjednicu o novom zakonu? Ako ćemo se tako dogovoriti da bude tematska, ali moramo se tako dogovarati. Ovo je bio prijedlog zapravo, znači, 5 članova odbora, gdje su kao materijali stavljeni ono što su oni raspravljali na sjednici 10 oporbenih klubova. Mi to nismo prihvatili, smatramo da to nije u skladu sa člankom 60 stavak 2 poslovnika i taj smo prigovor prihvatili i nije bilo dalje nikakva druga točka dnevnog reda po kojoj bi mi raspravili. Od strane oporbe su došle optužbe da na ovaj način krojenjem sa novih izbornih jedinica, da HDZ namjerava ukrasti izbore, da se priprema opet ta pljačka, da će, kad se donese zakon, da će tražiti ocjenu ustavnosti Ustavnog suda, čak su spominjali da i referendum... Šeks wrestling su to nazvali, kao ne gerrymandering, nego Šeks wrestling. Bilo bi dobro da oni vide zakon, pa i svi vi koji govorite o tome, da vidite zakon kakav će Vlada iznjedriti. Ovdje već imamo 7 dakle zakona, pa će biti prilike o svemu tome da razgovaramo. Tako da na ovoj strani... Pitati, ne bi li, s obzirom da je taj zakon izrazito bitan, da će se po njemu birati saborski zastupnici, da ne bi li nekako i bilo bolje da se radi na način da je transparentnije, da je radna skupina veća, da su uključeni članovi možda opozicije, neutralni stručnjaci. Mislim, ipak je to jedan zakon koji mora regulirati nove odnose, odnosno nove izborne jedinice. Ja se s vama slažem da bi bilo jako dobro da te zakone donesemo nekakvim konsenzusom, znači da budemo složni oko toga. Međutim, pitanje je kako ćemo to moći postići, da li ćemo to moći postići. Vi vidite da mi već 2 godine pregovaramo oko izmjena samo nekoliko zapravo članaka vezano za referendum, znači oko izmjena Ustava, pa se ne možemo dogovoriti. A i ovdje taj pristup da vi uputite 7 zakona u proceduru, a mene ništa ne pitate, a tražite kad ja trebam ići u proceduru da ja vas pitam. To nije ovaj to. Ako vas mogu još samo jednostavno, kad je suci prvi put u hrvatskoj povijesti, suci su najavili štrajk, doduše nije ni štrajk, ali od idućeg tjedna i iduća 2 tjedna će biti praktički obustava rada na prvostupanjskim sudovima, na drugostupanjskim neće otpremat odluke.
šta vi kažete, dakle, hoće li to ugroziti? Ovako građani nemaju povjerenja u pravosuđe, jednako tvrde da je presporo. Gledajte, prvi put je u povijesti, međutim ministar je rekao točno koja je ponuda. Ja mislim da je to vrlo pristojna ponuda, od 500 i nešto eura da se na prvom stupnju povećavaju plaće, to nije malo, sigurno. A s druge strane, ministar je rekao da ćemo nastaviti pregovore, jer on govori i dalje o indeksaciji plaća, to znači kad se neki makroekonomski elementi postave ovako ili onako, da plaća može automatski rasti. I govorio je zapravo i o drugim pitanjima koja su otvorena da će se pregovori nastaviti. Ima tu još puno mjesta za razgovaranje. Ja vjerujem da ovo neće ugroziti funkcioniranje, to ne znači nerad, to znači zapravo, sami ste rekli na drugom stupnju, da se neće otpremati odluke, ali će se dakle raditi, vijeće će zasjedati, a što se tiče prvog stupnja, važno je da idu ovi hitni postupci da to ne stane. Hvala.